Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas idemo u obilazak novog vrha, vrh broj 101, Sveto brdo. Visok je 1751 metar i nalazi se u regiji broj 13, Južni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Sveto brdo je jedan od većih vrhova na Velebitu. Mi krećemo, sad tu nema nekih naselja, sve je to dio Velebita, ali piše Libinska kosa, znači tako se zove, to parkiralište, mjesto, šta već, možda povijesno važna lokacija, ali zove se Libinska kosa, znači tamo negdje ćemo se parkirati, to je sve dio, to jest Libinska kosa je dio Zadarske županije, a sam vrh Sveto brdo se nalazi u Ličko-senjskoj županiji. Očekujemo toplo vrijeme, to je dio Južnog Velebita, Južni Velebit je obično topliji nego Sjeverni Velebit i ljeto je, jako sunce, znači očekujemo dobro vrijeme. Evo, sad kao inače da vidimo gdje smo se to parkirali, kud smo stigli automobilom i šta ćemo sve obići, kakvu ćemo rutu napraviti. Evo, da vidimo kao inače ruta. Ruta, evo ga, vrh broj 101, Sveto brdo, 1757 metara. Krećemo, sad ovdje. Ovdje kod naselja Rovanjska. Vidite, autoput prema Zadru. Znači tu put prema Zadru. I tu se skrene do mjesta Rovanjska i tu... Poslije mjesta Rovanjska, evo ovdje negdje ovim putem, idemo gore, penjemo se na Velebit i ovdje se nalazi Libinska kosa i parkiralište, tu ćemo se parkirati. Tu negdje ćemo se parkirati i onda dalje idemo pješke. Evo sve ovo vut, preko mali Vlaški grad, Sveto brdo i povratak, znači to je plan. Očekivano vrijeme hoda 7 sati i 28 minuta, znači težak izlet, očekujemo težak uspon. 16,9 km, 1040 metara uspona, znači ovo je veliki uspon. Očekujemo naporan izlet. Većinom je alpski put 13,9 km i nepoznato 2,92 km. Znači, gotovo cijelim putem je alpski put. Evo, u početku se čak malo spuštamo, neznatno se spuštamo i onda se opet penjemo. 22%, evo, ovdje je dosta veliki uspon, pa malo manji. Pa opet jedan veći uspon kod malog Vlaškog grada, pa opet malo manji uspon. Da, nakon Vlaškog grada je strmo, pa manji uspon. Pa ovdje Vlaški grad, opet mali uspon, pa ravno. I onda imamo 36, 37, ovdje je jako strmo. Znači nakon Vlaškog grada imamo veoma strmi ovdje uspon. 34%. I onda jedan ravniji dio i 30%. Opet strmi, pa malo blaži uspon do samog vrha. Znači imamo 1, 2, 3, 4, 4 dosta teška uspona. Što je za očekivati kad imamo 1 km uspona? Evo ga. Uzet ćemo 5 litara vode, 4-5 litara vode sigurno. 5 litara preporučam, možda i više. E vidite, 17 km. Više od kilometar uspona, težak uspon nas očekuje. Uzet ćemo našu dugu planinarsku majicu jer vidite opće nema šume. Znači sve je čisto, bit će sunce visoko 1700 metara. Znači pržit će na sunce, moramo se zaštititi. Uzet ćemo legionarsku onu kapu koja prekriva uši i vrat. Dugu majicu, duge hlače, naše gojzerice. Da se zaštitimo i očekujemo veoma težak uspon. Evo, pa da ne duljim,
težak uspon, ali da vidimo gdje smo se to parkirali i da vidimo, trebalo bi sigurno biti lijepi pogodi ako je tako visoko i tako strmo i teško. Evo, pa da vidimo gdje smo se to parkirali i da vidimo kompletan obilazak. Krećemo! Evo nas, stigli smo, parkirali smo se i sad krećemo na Sveto brdo. Evo, pokrenut ćemo i navigaciju, vidite ova crvena točka, to je gdje se mi nalazimo. Pa sad krećemo prema Svetom brdu. Evo ga. Parkirali smo se ovdje, sad ću vam pokazati, iznad Masleničkog mosta. Ovdje se nalazi most. I dolje imamo pogled. Evo. Pa sad krećemo vjerojatno ovim putem gore. Idemo, hodamo, evo još uvijek šljunčanim putem. I dolje možda vidite malo automobil i neki ljudi. E, tamo smo se trebali parkirati. Tamo bi bilo bolje da smo stali. Jer sve se može automobilom. Ali nisam ja znao da se sve može automobilom, pa sam stao ovdje prije. Pa evo, sad vidim. I tamo i sad idemo. Penjemo se. Vrh, negdje ovdje gore. Na Velebitu. Vidite kako to izgleda. Gore negdje. Pa idemo dalje. Evo, stigli smo, ovdje smo se trebali parkirati. Znači ovo sve što smo hodali smo trebali automobilom prijeći. Bilo bi bolje. Znači tu smo trebali doći koji je ovaj automobil ispred. Lijepo smo tu trebali stati. A to vam je kad ne znate. Mislim, ja sam prvi put sad ovdje. Ne znam ja. Gdje mogu, gdje ne mogu s autom, i onda ja stanem tam gdje mislim da je dobro. Evo, sad idemo ovdje gore, vidite tabla, Vlaški grad, Sveto brdo. Sveto brdo 5 sati, Vlaški grad 2 sata i 30 minuta. To je naš cilj. Idemo. Evo, tu treba dobro paziti, sigurno ima puno zmija, guštera, svega mogućeg. Ali, evo, idemo. Vidite jednu guštera zemlju. Evo, već bježi. I idemo dalje, sad će početi uspon. Koliko vidim. Nisu neke oznake, kuca to iz, nema nikakvih oznaka. Šteta. Evo, idemo dalje. Evo nas kod prvog znaka, Sveto brdo 3 sata 30 minuta, Vlaški grad 1 sat i 15 minuta. Može se i desno, Sveto brdo 3 sata 30, Dušice sklonište 2 sata, znači ovdje se putevi razdvajaju, mi idemo lijevo do Vlaškog grada. Evo ga, ovdje vam je, jako je vruće. Jako je vruće i prži ovdje u livadi. Evo ga, imamo još planinara i idemo ovdje je raspelo. Zdravo. Ide. Vruće je. Zatoplilo. Evo, tu su valjda ostaci crkve ili tako nešto. Pa idemo dalje. Penjemo se i ulazimo u nacionalni park Paklenica. Vidite tablu. Evo, negdje gore. Negdje gore moramo ići. Evo da vidite pogled na cijelu dolinu kojom smo prošli. Puno kamena, vruće, sunce prži, ljeto je i tako. Evo ga. Pa nastavljamo stazom dalje prema Vlaškom gradu.
Vlaški grad. Evo ga. Ovakva je staza, vidite ispred mene. Znači kamenita. I lagani za sat, nema još strmih uspona. Lagano se penjamo. Evo. Idemo dalje. Dolazimo do jednog izvora vode. Evo ovdje, znači na sred Velebita. Izvire voda. Tu vjerojatno iznutra. Iako su i neki šlaufovi, ali ne znam čemu to služi. Evo ga. I neku dolje teče. Odmah vidite ovdje vegetaciju. Lijevo i desno, čim ima vode. Odmah su malo veći grmovi, gušće raslinje i svašta. Evo, pa idemo dalje. Još jednom pogled, ovdje su uspona. Evo. Dolje vidimo more, vjetrenjače. A vidite kolika je tu dolina na Velebitu. Velika dolina. Koju smo cijelu prošli, mi smo došli onim putem gore. Tamo s druge strane brda. Vidi se malo put. Evo. Sad se ovdje gore penjimo. Tu gore je negdje Vlaški grad. Ovo je Vlaški grad, onda je Sveto brdo. Ovdje vodi staza, vidite, neko kamenje posvara. Točno se vidi. Pa idemo dalje. Dolazimo do malog raspela u kamenu. Vidite, krunica, kamenčići. Vjenceslav. Piše ispod raspela. A u pozadini vidimo, ako se ne varam, mislim da ova vrh, ovaj u sredini, da je to Vlaški grad. Možda se varam, ne znam, ali mislim da je to Vlaški grad. Vidjet ćemo kad dođemo gore. Evo, pa sad idemo dalje. I dalje se penjemo, vruće je, sunčano. Evo, samo kamenje i nešto malo raslo. I sve smo više i više. Ovdje iznad mora, vidite. Već vidimo skroz do Zadra skoro. Tamo je Zadra. Gore s vrha će se vidjeti još bolje. Stigli smo na mjesto ograđeno suhozidom. Vidite ovdje ova livada je kao ograđena. Ali tu je puno trave. Vjerojatno ima vode ovdje ispod. Evo, skroz je ograđeno cijeli krug. I sve smo bliže vrhu Vlaški grad. Dosta se penjamo. Ali ide, ide polako. Evo. Evo nas na jednom manjem vrhu, mislim da je to mali Vlaški grad. Ovdje imamo pogled na cijelu dolinu. Vidite. Ovdje smo, mi smo gore iznad. Tamo u daljini je područje oko Zadra. Dosta je maglovito. A mislim da ovaj tu vrh, da je to Vlaški grad. Tamo negdje gore desno bi trebalo biti Sveto brdo. Možda čak i to, ali ne znam, vidjet ću. Ili možda ovdje. Uglavnom, evo, ovo je pogled na dolinu od kud smo krenuli. I čak se tamo u daljini vidi onaj put žučkasto crvenkasti. Znači mi smo preko tog puta pješke stigli, spustili se dolje u dolinu i onda se popeli sad ovdje.
to je znači tamo iza brda. Evo ga. Znači spektakularni velebit i dolina. Ovdje vidimo autocestu. Autocesta i tamo je Maslenički most. Znači tamo je Zadar i otoci se malo vide. Evo ovdje je lagano vjetar puše i čak paše, vruće je jako, pa malo vjetra jako godi. Pa dijelovi uspona nisu prestrmi, ali dosta se hoda i cijelo vrijeme se penje. Pa sad idemo dalje prema Vlaškom gradu. Znak ispod Vlaškog grada. Ovdje gore je znači Vlaški grad. Ovdje je znak i raskriže. Desno je planinarski dom Ivine Vodice, Vlaški grad, a lijevo je Sveto brdo. 1 sat i 30 minuta. Paganski vrh 4 sata. I ovo ne vidim pročitati. Struge 5 sati i 30 minuta. Evo, to vam je ovdje. I Modrić, evo i Modrić 4 sata. Modrića svi znamo di. Sve to brda gore negdje. Evo, znači ovdje je kazalo. I sad vidite kako to izgleda. I sad moramo ovdje gore prema Vlaškom gradu. Nadam se da će staza biti bolja nego što odavde izgleda. Jer odavde izgleda užasno. Ekstra strmo i izgleda sklisko. Kao da se kamenje prema dolje kotrlja. Prema Vlaškom gradu. Da, evo nas, vrh Vlaški grad. Stigli smo, vidite, 1383 metra. Evo, tu su razni žigovi. Ovdje je jedan. Ovdje je jedan, vidite, žik, taj ćemo uzeti, slikat ćemo se, evo tuljac, pa tu ima svega. Sada vidimo onaj najbitniji dio, a to je panorama, ovdje s Vlaškog grada, evo nas na samom vrhu. Sad ću vam ja pokazati panoramu. Pogled prema sjevero-zapadu. Vidimo more, vidimo spektakularne. Spektakularan velebit. Tamo je i Paklenica. Evo, tamo je Zadar. Maslenički most. Autocesta. Kanal. Dolje vidimo dolinu po kojoj smo stigli. Evo ga. Ovo je pogled prema istoku. Tamo negdje je Sveto brdo. A ne znam koji, možda ovaj ravno vrh. Vidjet ćemo. Evo ga. Uspon ovdje na sam Vlaški grad je jako, jako strm, kao što smo vidjeli dolje s smjerokaza. Evo ga. Nadam se da ste oduševljeni. Jer ovdje je spektakularno. Ogromne planine. Evo ga.
Još jedan krug. Sad vidite ovdje gdje se nalazimo. I ovdje pogled prema sjevernom Velebitu. To je sve još južnije, ali pogled na sjever. Tamo je Paklenica. I Vaganski vrh i sve. Dolje je Paklenica, a ovdje gore su vrhovi. Danas je jako vruće, tako da malo sam čak i glas izgubio od napora. Evo još jednom da vidite, pogled ovdje prema Svetom brdu. Evo tamo. Znači sve ovdje dolje smo mi hodali. Po stazi, sve dolje. Preko ove doline i preko onog puta i tamo s druge strane brda smo stigli. Evo kad vidite još jednom sve da vidite. Tu je Vlaški grad. Još jednom ovaj pogled, najbolji pogled prema moru. Moram vam još jednom za svaki slučaj pokazati, jer je spektakularno i naporno. Evo kako to izgleda. Ovdje neka bijela zemlja. Autocesta, Maslenički most. I sad idemo dalje. Evo, to je to, uzeli smo, ja sam uzeo žik. Slikao sam se i možemo dalje. Sad se spuštamo s Vlaškog grada, moram biti jako oprezan. Puno je, vidjeli ste one zemlje, šta se skliže, pa da ne okliznem i ne padne. Evo ga. Vidite, skroz dolje se moramo spustiti, a na brzinu. Tako da moram pasiti. Pa idemo, spuštamo se. Samo jedna stvar, evo prije nego se spustimo, da vam još rutu pokažem. Vidite, tu smo, evo ova crvena točka smo mi, znači počeo sam se spuštati, evo i bili smo na Vlaškom gradu. Ovo crveno vidite kud smo hodali. Mali Vlaški grad, sve ovo smo bišli. Tu smo se trebali parkirati, ali nismo. Tu smo se trebali parkirati, ali nismo. Ovdje smo se parkirali. Evo, znači na vrhu smo. Pa sad idemo, evo dalje se spuštamo. Vidite ovdje. Evo ga, sišli smo s Vlaškog grada, ovdje gore, vidite. I sad još imamo samo Sveto brdo. 1 sat i 30 minuta. Evo ovdje gore negdje. Pa sad idemo dalje. Prošli smo Vlaški grad, evo i penjemo se prema Svetom brdu. Cijelo vrijeme uspon. Evo ga, nastavljamo znači dalje. Vidite čamce ispod Maslenićkog mosta. Kako jure. Evo ga. Idemo dalje, samo se penjemo, vidite. Brdo. Zato je sve to brdo. Evo ga, idemo dalje. Penjemo se na Sveto brdo, evo ga. Prizori su sve bolji i bolji. Evo ga. Sve se bolje vidi. Uspon je naravno težak. Strm.
malo po malo idemo sve više i više. Već ćemo doći na ovdje neki vrh, pa onda idemo desno. Tako da, vrh Svetog Brda je sve bliže. Dolazimo do raskriža i ovdje idemo desno prema Svetom Brdu. Može se lijevo staza vodi. Idemo ovdje desno. I koji je vrh Svetog Brda? Vjerojatno ovaj lijevi gore. Pretpostavljam. Jer je najviši. Ovi svi ostali su niži. Sad je jedan dio ravan. Do sad smo se penjali. Pa, dosta. Dosta strmo. Sad idemo evo ga ravno. Evo sad smo ispod samog Svetog Brda. Ovdje se već vide razni kameni. Sad imamo ovaj završni uspon. I gore smo. Tu će sad biti najteži dio. Jer smo najumorniji, a najstrmije. Evo ga. Znači sad ste vidjeli još jednu livadu. I penjemo se ovdje do Svetog Brda. Evo ga. I evo nas na vrhu, vrh Sveto Brdo. Vidite, nema baš natpisa. Evo ga, ovdje je negdje najviša točka. I ovdje piše Sveto Brdo. I sad ću vam pokazati pogled, žig i sve to. Evo, ovo je pogled na istok. Znači na unutrašnjost, istočni dio. Evo, to je polje neko. Ne znam kak se zove, Gacko polje. Lik. I pogled je jako dobar, vidi se pa skroz do Bosne, vjerojatno. Evo, vidite. Znači to je pogled na sjevernu stranu, na istočnu stranu, sad idemo pogled na južnu stranu, vidimo dolje autocestu, vidimo jezera, evo vjetrenjače, tamo je već Dinara negdje, da u magli, mislim da ovo u magli da se vidi Dinara, vidite kolika je dolje livada i kućice, to je sve Velebit još. Južni dio Velebita. I sad idemo prema jugozapadu. Sad ćete već vidjeti more. Evo, spektakularno. Još vjetrenjača. Kanal. Evo, vidite. Ovdje se vidi križ na Svetom Brdu. Znači na samom vrhu je križ. Sad ću vam pokazati zapadnu stranu. Ovdje je najljepši pogled. Pogled na zapad, dolje vidimo most Maslenički, autocestu prema Zadru, i sad zrak mogao bi biti čišći, vidjelo bi se ljepše, vidjeli bi otoke pokraj Zadre sve, ali sad se baš ne vidi. Ali vidite ovdje kanal. Sad već prelazimo prema sjeverozapadu. Evo dolje vidimo Vlaški grad. Točno ovo ravno, najbliži ovaj vrh. Vlaški grad. Stari grad, Paklenica, sve se vidi.
ovdje vidimo otoke. Tamo gore već počinje Pag. Vidimo Paklenicu. Evo Velebi cijeli. Ovdje znači na sjever od križa. Ovdje se nalazi Žig. Evo ga Žig. Ja sam ga već uzao. Evo kontrolna točka, vidite. Žik, znači tu smo uzeli Sveto brdo. Ne znam da ima šta u kuti. A ima. Možete se upisati ko na većini vrhova. Evo ga. I još jednom pogled na sjever i sad se ovdje opet vraćamo. Pozdrav, bok bok. Evo i ovuda smo stigli. Dolje se čak vidi ona staza. Po onoj stazi smo se popili. I ovdje desno i tu gore. Evo kucat ovi planinari odlaze. Tamo gore je i Vaganski vrh. Sigurno je jedan od ovih vrhova. Najviši vrh Velebita. A Sveto brdo ovdje je možda jedan od najtežih. Jedan od najtežih za uspon. Evo još jednom pogled na jug. I to bi bilo panorama. A da vam rutu pokažem. Sad ću vam pokazati rutu. To gotovo pa uvijek zaboravim. Pozdrav također, hvala. Evo ga, nadam se da će se vidjeti Sveto brdo, točno smo na vrhu. Evo ga. Možemo približiti. Da vidimo ovako. Evo ga, 1751 metar, vidite. Sve smo ovdje razgledali. Evo, križ je glavna atrakcija. I sad nam slijedi povratak. Vjerojatno istim putem kojim smo stigli. Da, istim ću ići za svaki slučaj. Evo. Sveto brdo. Da vidite i mene. Znači možda najteži vrh Velebita. Evo ga. I sad se vraćamo. I evo ga, napuštamo Sveto brdo, vraćamo se. Istim putem kojim smo i stigli. Posljednji pogled na Sveto brdo. Evo ga, za ovakve blizine. Znači cijelu ovu dolinu smo prošli i gore se popeli. I sad prelazimo ovdje na zapadnu stranu. Na pogled prema moru. I spuštamo se prema Vlaškom gradu. Evo ga. Najstrmije dijelove smo gotovo pa prošli. Još malo ovdje ima strmina, ali ne puno. Evo vidite. To vam je Velebit.
Ovdje izgleda ko da je provali, ali nije. Tu je brdo koje se spušta prema Vlaškom gradu, ovo ispred nas. To je Vlaški grad. Evo ga. Pa idemo dalje, spuštamo se. Spuštamo se tu sa Vlaškog grada. Evo, vraćamo se istom stazom kojom smo i stigli. Evo ga. Sad smo već niže. Smo već dosta nisko. Tu nas čeka malo spuštanja i onda ide jedan ravan dio. I onda smo na onom makadamu. Gdje smo trebali doći salto. Evo, pa spuštamo se dalje. Izlazimo iz nacionalnog parka, vidite. Znači, spustili smo se gore s Vlaškog grada. I sa Svetog brda. I sad još ovdje moramo proći ovu dolinu. Vidite stazu posred doline. I onda tamo dolazimo do onog makadamske ceste i onda po makadamu moramo još malo do automobila. Evo ga. Pa idemo dalje. Već jedva stojimo na nogama. Raspelo, evo ovdje smo vidjeli Raspelo i kad smo išli gore u ovoj prvoj dolini. Znači još malo i tamo je mjesto gdje smo trebali parkirati. Vidite, to su vjerojatno ostaci neke crkve ili nečega. Unutra je i buket, piše Sveti Ivan. I ovdje s druge strane je još jedno Raspelo. Evo ga. Ovo je položeno na tlo. Vidite. Evo ga. I vraćamo se još samo malo do ceste i onda po cesti još malo. Evo ga. Idemo dalje. Sišli smo s planine. Evo gore su planine. Ovdje je kućica. I stigli smo ovdje do makadama. Vidite. I sad da smo se ovdje parkirali, više ne bi trebali hodati. Ali nismo, pogriješili smo. Evo da tu se lijepo dođe automobilom, tu se parkira i ovdje krenete. Ovo je neki znak. Vlaški grad, 2 sata i 30 minuta, Sveto brdo 5 sati. Evo. Tu gore u ove planine. Ej, sad još imamo pomaka da mu do automobila. A već smo totalno umili. Noge mi otpadaju. Ko zna koliko smo već kilometara napravili. A nekak ćemo doći. Nekako ćemo doći. I sad idemo po tom makadamu ovdje gore desno i još tam malo i onda do auta. Pa idemo dalje. Evo tamo gdje vidite pčele, malo dolje desno, tamo smo se mi parkirali. A ovo vam je evo pogled sad. Uskoro će zalazak sunca pa pogled prema moru. Evo vidite. Vjetrenjače, zaljev, Maslenički most, autocesta prema Zadru. Evo. Poprilično je dobar pogled.
pa idemo nekak tam do automobila. I evo nas, stigli smo, evo ovdje smo kod automobila. Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo, sve baterije su nam pri kraju. Evo, kod Libinske kose smo. Ovo crveno je sve što smo obišli. Sad idemo zaustaviti. Evo ga. Sveto brdo. 5 sati i 2 minute. 19,5 km, 3,9 km na sat. Znači vrijeme hoda 5 sati i 2 minute. 19,5 km, znači skoro 20 km. Evo profil uspona. 1050 metara gore i 1070, ali to je isto dolje. Evo vidite. Znači ekstra naporna ruta. Sve sam glas izgubio, kako je bilo napredno. A sad, kao i uvijek, ako vam se video sviđa, lajkajte, pretplatite se, podijelite s prijateljima planinarima, da i oni mogu uživati ovim pogledima, da mogu vidjeti vrhove, da mogu vidjeti zanimljivosti. Pogledajte još neki iz videa iz mojeg serijala Svi hrvatski vrhovi. Ako ste u mogućnosti, donirajte koje euro, kunu, dolar, bilo šta, dolje imate link ispod videa, ja skupljam fond za Južnu Hrvatsku. Znači, da bi obišao sve hrvatske vrhove, moram obići Dalmaciju, što je dosta skupo, ja sam iz Hrvatskog Zagorja, pa ako možete, donirajte u fond za Južnu Hrvatsku. Evo, to bi bilo to za danas i sad još vožnja do doma. Bilo je ekstra naporno. Evo, to bi bilo to. Pozdrav!